Poštovani gledatelji, dobrodošli ove nedjelje u našu emisiju Ispovjedaonice svijeta. U današnjoj emisiji čast mi je i zadovoljstvo pozdraviti nove, mlade nade naših Franjevki. U studiju Prvog TV pozdravljam sestru Marijanu Bošnjak. Hvaljeni si Marije, dobrodošli. Uvijek hvaljeni si Marija, još bolje vas našla. Ove nedjelje je s nama i sestra Katarina Rajić. Hvaljeni su si Marije i vama, sestro. Uvijek je hvaljen, hvala na poziv. Hvala vam što ste došle u emisiju Ispovjedaonice svijeta podijeliti s nama vaše životno iskustvo, vaše životno poslanje. Sestra Marijana, idemo krenuti s vama. Hoćete li kazati na početku našim gledateljima tko je sestra Marijana, odakle dolazi? Pa evo, ja sam Marijana Bošnjak. Prije nego što sam došla u samostan u Bijelo Polje, živjela sam u Širokom Brijegu cijeli svoj život. Studirala sam u Mostaru, završila hrvatski jezik i književnost, engleski jezik i književnost. Radila 2 godine prije samostana. Imala sam već prije i franjevačku formaciju kroz Framu, franjevački svjetovni red i tako evo. Vi, sestro Katarina, vi nam dolazite iz Mostara, je li tako? Tako je. Ja sam sestra Katarina Rajić, dolazim iz Mostara. Imam 23 godine i završila sam srednju turističku školu u Mostaru. Isto sam bila članica niz godina u Franjevačkoj mladeži u Mostaru u Frami. Jedna je završila fakultet, jedno vrijeme i radila. Vi ste završili srednju školu i odmah u Franjevke. Želim čuti te dvije priče. Sestra Marijana, kako ste uopće došli do ovog današnjeg dana da vas oslovljavamo sa sestrom? Pa evo, put je bio poprilično i dug. Bog je bio jako strpljiv sa mnom. Sa 16 godina u drugom srednje sam ja prvi put osjetila, vidiš, mogla bi ja biti časna sestra. Možda bi ja to trebala biti. I sa tadašnjim duhovnim asistentom Frame sam razgovarala i on me je savjetovao da pričekam da završim srednju školu, pa život će se mijenjati, vidi tako. Jednostavno je htio da se ne zaletim u nešto. I ja sam to poslušala i ja inače nisam tada dopustila pozivu da se razvije nekako do punine i zato mi je bilo lako to poslušati i bilo mi je lako to zanemariti. Jer kad sam završila srednju školu, nekako sam, ajde upisat ću studij. I nakon, eto, 3 godine studiranja, meni je onako palo na pamet, pa vidiš, ja sam Bogu obećala da ću doći u samostan nakon srednje škole. A to nisam učinila. I onda me to malo i mučilo i kopkalo, ali ne dovoljno da se odvažim na taj korak. Nekako sam opet to zatomila. I nakon završenog fakulteta, jednostavno sam nekako upala u posao, nisam ga nešto morala puno tražiti, bio mi je ponuđen i prije završetka i ja sam prirodno počela raditi. I imala sam ljudskim očima gledano sve. Sve što se može imati da bi se bilo sretno i zadovoljno ovako kad se gleda sa strane. Ali ja sam znala da ja ima nešto u meni što nikako da se ispuni, da nijedan čovjek mi nije mogao to podariti da meni bude srce ispunjeno, sretno i zadovoljno. I tako nekako sam vidjela da bi trebala se malo posvetiti molitvi baš na tu nakanu i onda je se sve brzo odvilo. Kako sam odlučila i zamolila neke ljude da se mole za mene i to, u par dana je to sve bilo da sam se ja probudila s osmijehom na licu, ja ću u samostan, ali bez onog ali. Ja bih rekla, Bože moj, evo, možda bi ja trebala u samostan, ali ja bi. Ali ovaj put je bilo bez ali. I onda je išlo nekako sve svojim tokom kasnije. Nas uvijek zanima, kada vas pitamo kako ste osjetili poziv da vas Gospodin zove u svoju službu. Je li to bilo jednu sam večer sjedila i evo, taj dio nas nekako, kako osjetiti da je to? Pa ja sam, hvala Bogu, imala priliku često sudjelovati na klanjanjima i ići na seminare i recimo nisam znala da me je tadašnji duhovni asistent često slao na seminare koji je baš bio za cure, koje su potencijalne. Ja nisam imala pojma, ja sam išla na seminare, eto ide, poslao me duhovni asistent. Tek kad sam došla u samostan to shvatila. I imala sam vremena za promišljanje i susret se sa riječju Božjom i pred presvetim se pomoliti u klanjanju. I tako sam isto
prilikom jednog seminara. Vadili smo neke kartice i na njima su pisali citati. Ja sam izvadila i tamo mi pisalo kao što se ženik raduje svojoj nevjesti, tako će se tvoj Bog tebi radovati. Ja sam to ma ne znači to, ma nije. I izvučem za sestrinu djecu blizance, 2 različite kartice, različiti boja, ali isti citat. I onda mi je to bilo ok, Stani malo. ovo već nešto govori. I onda tu sam se, recimo, to je bio trenutak kad sam se baš zamislila, Bog mi ipak nešto stvarno i preko riječi svoje poručuje. I onda kad to jednom zaživi u tebi, nekako ne možeš to ugasiti koliko se god trudio. Kako su vaši doma reagirali kada ste im kazali da idete u samostan? Pa hvala Bogu, jako dobro. Mama je, kad sam sa 16 godina rekla, mama ja ću samostan, rekla, sinko moj, kako god ti hoćeš. I onda sam ja onako to ostavila, odložila malo. I kad sam joj rekla, sad stvarno, kad sam pošla, ona je rekla nekako da je to uvijek znala, da je to uvijek osjećala, da će se to kad tad dogoditi. Sestra Katarina, idemo čuti vašu priču. Kada sestra Katarina odlučuje ući u Franjev? U Franjevke sam odlučila ući prije malo više od 3 godine, ali taj proces trajao je, mogu reći, čak od djetinjstva. Jer poznavala sam naše sestre od prije, neke su mi predavale u školi, neke sam ovako osobno poznavala i nekako uvijek su mi bile pojam. Kao maloj djevojčici, časna sestra meni bila baš kao nešto uvijek sam nekako rado susretala sestre. I tako onda u srednjoj školi sam išla i na Framu i isto tako na seminare, kao što je sestra Marijana spomenula. I tu sam opet nekako bolje upoznala malo i sestre i uopće kako to žive sestre, način života. I onda sam u 2. srednje, prvi put mi je palo na pamet, bi li ja mogla ovako živjeti? Jer smo se na jednom seminaru šalili tako kao ko će ići u časne, ko neće. I onda je meni, ja sam se stvarno ozbiljno zapitala, pa je li ja mogu to? Bi li ja to mogla? I onda mi strah i nedoumica i tako isto su mi rekli onda kad sam razgovarala sa nekim osobama i sa svojom obitelji, onda su mi rekli pa završi srednju, pa ako te Bog zove nećeš ti pobjeći tako lako. I onda sam i tako završila srednju, u tom periodu isto malo bilo i odbijanja toga i malo borbe jer već malo poznajem svijet i malo svjetovno izlasci tamo. I onda tako da malo me sve to odvuklo. I onda u 4. srednje na jednom susretu Frame bile su nam gosti 3 časne sestre naše. I na njihovu priču meni se vratili svi ti moji osjećaji, sva ta moja promišljanja iz 2. srednje što sam razmišljala, što su mi bili u stvari kao što su mi bili poticaji zašto ja želim u časne. I onda kad sam došla kući, to me je stalno kopkalo, mislila sam prolazno sad, eto, to mene podsjetilo na to, ništa, to će proći. Ali opet nije im bilo svejedno i na stolu je bila Biblija i citati. Ja sam majde da vidim šta ću izvući, možda mi nešto rekne Biblija. I izvukla sam 3 citata, ali između ostalog jedan koji mi je nekako bio najznačajniji, kliči nerotkinjo koja nisi rađala, podvikuje od radosti ti što ne znaš za trudove, jer usamljena više djece ima nego li udata. I to mi je bio nekako, nisam uopće više morala razmišljati. To mi je bilo ok, to je to. To je put za mene, ja trebam biti časna sestra. I jednostavno samo sam tu ostala u molitvi i zahvaljivanju Bogu i onda za pola godine sam se preselila u Bjelopolje. Vaši su također bili sretni jer ste sestra Franjevka. Jesu, super su to prihvatili, Bogu hvala, čak ponosni su. Zanima me kada ste odlučili konačno idete u sestre Franjevke, pokucali ste na Franjevački samostan. Što je onda uslijedilo? Kakva je procedura kasnije?
Dakle, djevojka kad se prijavi u samostan, najprije ide godina kandidature, zatim godina postulature i za toga ide novicijat. Sve te 3 godine su postupno upoznavanje zajednice, sestara, općenito redovničkog života. Ali novicijat je ipak malo intenzivnije sve to. I intenzivnija je molitva, intenzivnije je i proučavanje našeg pravila i općenito života svakodnevnog i jednostavno vrijeme kada imaš vrijeme za sebe i za Boga. Da nekako načisto i dobro promisliš je li to stvarno želiš i možeš i vidiš sebe u takvom načinu života. U te 3 godine se može eventualno, ako dođe do toga, i odustati ili kako to ide? Može i u te 3 godine, a može i još uvijek. Mi smo sada juniorke, znači juniora traje 5 godina, to je vrijeme kada mi svake godine obnavljamo zavjete. I nakon 5 godina mi ćemo položiti doživotne zavjete. U stvari, mi nemamo sakrament, tako da mi možemo uvijek, znači, odustati. I dobiti oprost i od doživotnih zavjeta. Da, to onda ide do pape i tako dalje. Ali do doživotnih zavjeta mi imamo mogućnost, zato i je tako postepeno sve, i zavjeti i sve ide postepeno, da djevojka može dobro razlučiti je li to stvarno život kakav ona želi živjeti. Vi ste dali prve privremene zavjete. Za što vas to sad veže? Koja je vaša sada zadaća? Evo, sestra Marija. Pa, uglavnom to je još uvijek vrijeme kad mi upoznajemo, jer do sada smo živjeli mi smo živjeli sve 3 godine u Bijelom Polju. Sad je to malo razdvojeno u 2 kuće, ali sad recimo idemo u druge kuće, živimo u većim našim zajednicama i tako. I uglavnom smo tamo gdje je potrebno, tu idemo i ko se nije, primjer, evo Katarina će ako Bog da i studirati nešto i tako, uglavnom idemo u tom nekom da nas se usmjeri, evo, gdje ćemo i čime ćemo se baviti. Inače sve nekako isto kao i sa sestrama sa doživotnim zavjetima, samo eto imamo još to vrijeme prilagodbe. U tom vremenu ove 3 godine koje ste sada proveli, je li bilo kušnji, sestro Katarina? Pa kušnji uvijek ima i uvijek će ih biti. Ovi neki ovako svakodnevni. Ja osobno nisam još do sad nikad, Bog hvala, imala kušnji što se tiče poziva. Ali ovako neki svakodnevni kušnji toga uvijek ima. I to je nešto, svakidašnje nešto normalno, nešto što nam je čak i korisno jer izgrađuje nas, jača i nešto može se reći u jednu ruku pozitivno ako se na pravi način riješi. Kako vi ih rješavate? Evo, pomozite nama koji se također svaki dan borimo sa raznim kušnjama. Na koji način? Naravno, molitva je jedna od njih. Molitva, ja bih rekla da kušnje se ne mogu pobjeđivati, da mi sami ne možemo kušnje pobjeđivati, ni se s njima boriti. Jedini način koji je za pobjeđivanje kušnje jest svakog dana opredijeliti se ponovno za Isusa i svakog dana reći želim biti tvoja. I ne želim da me išta drugo odvlači od tebe i onda on pobjeđuje. To naravno vrijedi i za obiteljski život jer ako se gradi na njemu, na dobrim temeljima, onda se lakše i gledajući ovako primjere, ne govorim baš skroz na pamet, lakše se odgajaju djeca kad se oslanjaš na Boga, na Isusa, nego kad ideš svojim snagama jer ljudi smo, mislim, nemamo toliko snage da podignemo da podignemo ljude, nove, zdrave, zrele ako se nećemo oslanjati. To je moje stajalište i vidim po primjerima obiteljskim životima da su baš kvalitetne osobe od roditelja koji su znali reći aha Isuse, ja ne mogu dalje, aj malo ti preuzmi. Sestra Marijana, što vas se najviše svidjelo u ove 3 godine u samostanu? Izvana je jedno gledati časne sestre. Međutim, kad se uđe u taj samostan, to je, pretpostavljam, nešto i drugačije, intimnije i više stvari spoznate. Što vas se najviše dojmilo u ove 3 godine sa sestrama?
Pa ja sam inače ušla, nisam imala sestra Katarina je imala više iskustva sa sestrama i susretima, ja nisam imala toliko i mislila sam da je dosta ozbiljno, da je dosta strogo i uistinu sam se ugodno šokirala jer sam vidjela da je to jedan normalan život, suživot i ono što je mene najviše se dojmilo je život protkan molitvom i molitva protkana životom, odnosno rad i molitva. Tako da mi je to bilo nešto što sam ja vidjela, aha, ovo meni odgovara, ovo ja želim. Jer inače nisam mogla ni prije zamisliti svoj život bez Boga. I nisam željela toga sam se samo mogla plašiti, da ću je se jednom udaljiti od Boga. I kad sam ovdje spoznala da je to jedna mjera, jedan način života koji meni odgovara, onda sam onako laknula, aha, to je to, tu trebam biti. Obje ste prvi put pokucale na vrata sestara u Bijelom Polju, je li tako? Franjevke u Bijelom Polju. Da. Vi ste sada u Međugorju. Jesmo. Tako ste raspoređene zbog? Potreba zajednice. Tu je potrebne smo bile tu radi posla, radi rada i tu smo. Što se sada događa? Dakle, vi imate, čeka se ovih 5 godina da se polože ti doživotni zavjeti. Za vrijeme tih 5 godina vi ćete završiti studij, vi ćete činiti što? Pa evo, nije još sigurno, vidjet ćemo. Da, to ide. U stvari mi sada, evo, može se reći, živimo znači, redovničkim životom u punini, kao što sve sestre žive. I onda pripremamo se za te doživotne zavjete, jesmo li spremne, dakle, na neki način kušamo taj život, kako to u stvari izgleda. Sve normalno teče, nema neke razlike. Nema razlike, samo evo, nismo doživotno odlučili da ćemo tako živjeti. Doćemo mi kada budu ti doživotni zavjeti. Kazali ste, niste samo vas dvije. Ima još vaših kolegica koje su položile ove prve zavjete. Tko su one? Jel ih možemo evo u današnjoj emisiji spomenuti barem? Nas je 6 u našoj generaciji. Ivana Džeba iz Mostara, Marija Puljić isto iz Mostara, Jelena Hrkać iz Širokog Brijega i Monija Ljubić iz Mostara. Tako da je u nas kombinacija Široki i Mostar. Kada gledate, ne znam, jeste li imali mogućnost razgovarati sa drugim časnim sestrama starijim, osjeti li se kriza duhovnih zvanja u Hercegovini? Pa dobro, to je svakako inače stanje, ali u nas je još uvijek to postojano. Recimo, dok je dalje, što se ide više prema zapadu, to se više crkve zatvaraju ili ujedinjuju ili neke se kombinacije stvaraju, a u nas je, hvala Bogu, još uvijek to živo. U nedjelja je dobrog pastira i zapravo je dan kada molimo za duhovna zvanja. Shvaćaju li ljudi važnost i jakost molitve za duhovna zvanja? Pa ne znam. Pa možda naše bake i majke, ja mislim da, jer pogotovo možda one, recimo naše majke koje već imaju nekoga ili svećenika ili časnu sestru, sigurno da su svjesnije toga koliko je to potrebno i važno i sigurna sam da mole. Pa evo, ja sam imala iskustvo da je naš duhovni asistent u Frami uveo da se 1/10 svaki sastanak moli za duhovna zvanja i od tada je iz Frame Široki Brijeg dosta svećeničkih duhovnih zvanja. Ja sam nakon toga, ja sam prvo da sam sestra Franjevka i još iza mene ima jedna isto cura koja je bila framašica, tako da evo, ima ipak, kad se podigne svijest o tome na jednom polju, ima i plodova. Molitva je snažno oruđe. Želite li kazati nešto mladima? Možda nas sada neke cure gledaju, možda su Frami, možda nisu, nije ni važno. Međutim, isto tako negdje u sebi nešto su već sklonile prije 2 godine, pa možda i prošle godine. Što im je sada činiti? Što biste im vi kazali? Pa evo, molitva. Dakle, moliti i biti otvoren i tražiti volju Božju. I ne treba se ničega plašiti, niti ovog života, niti, ne znam, ostati u obitelji. Jednostavno, ko živi s Bogom, taj ne može ostati na cjedilu, što se kaže.
sigurno će biti sretan samo kad je s Bogom, pa gdje god bio, ili u samostanu ili sa djecom i mužem. Pa evo, nekako šta nadodat. Živjeti u punini ono na što te je Bog pozvao. Spoznati to, meni je uvijek molitva pomagala. Razbistriti to, molitva Duhu Svetome i Gospa mi je bila velika pomoćnica koja mi je onako me učila kako doći uopće do njezinog sina i do nje same. I to je jedini način da se spozna volja Božja. A kad spoznaju je li to obiteljski život ili je to samostanski život, svećenički, jednostavno živjeti to u punini. Prepustiti se Bogu, jer Bog uvijek zna kako će On nas kroz te nevere provesti. Samo mu treba vjerovati. Vi ste sada u Međugorju, međutim to nije prvi put da ste vi došli u Međugorje, je li tako? Kada ste vi, sestra Katarina, čuli za Međugorje i došli u Međugorje? Ni ne sjećam se jer kao dijete, ja nisam tako stara, rekla sam da imam tek 23 godine i oduvijek sam s mamom išla. Čak jedan period, svake nedjelje smo išli na Potvrdo s narodom. Na misu isto tako često. Dakle, meni je Međugorje nešto s čim sam odrastala, što mi je sasvim normalno, što mi je nešto prirodno. Tako da ne mogu nikako odrediti trenutak kada sam točno saznala za Međugorje. Jeste li ga nekako možda bolje spoznali, shvatili, približili sebi sada kada ste časna sestra nego kada niste to bili? Pa jesam. Jer nekako postala sam svjesna da je koliko ljudi čeznu za Međugorjem, doći u Međugorje, a meni je tu na pragu. I općenito ta poveznica s Gospom isto mi je bila nekako veliku ulogu u Međugorje tu isto odigrala. Vama, sestra Marijana? Pa također čitav život znam za to mjesto. Nisam čak kao malo ni znala šta, kako, gdje, ali sam uvijek znala kad tu dođem da mi je mir. Da je jedan poseban mir i uvijek sam tu nekako voljela pronaći svoje utočište. Željno iščekujem vaše doživotne zavjete. Zvat me hoćete sigurno. Napravit ćemo emisiju i tada. Hvala vam puno što ste došli danas. Hvala vam što ste se odazvali pozivu Gospodnjem. Hvala što ste časne sestre i vidimo se sigurno prije nego ovih 5 godina, je li tako? Pa evo, vidjet ćemo šta će Bog dati. U Međugorju jesmo. Hvala vam puno. Hvala vam. Hvala vam. Hvala i vama, dragi gledatelji, što ste bili danas u Ispovjedaonici svijeta. Vidimo se sljedeće nedjelje. Mir vam i dobro.